Dakle, kao što smo i najavili, na ove izbore izlazimo samostalno. Ostavili smo mogućnost za pojedinačne takozvane točkaste koalicije u pojedinim izbornim jedinicama. I jednako tako, kao što smo i najavili, širimo stranku na terenu. Vi znate, prošli tjedan smo vam i objavili da se još jedna stranka, nezavisna lista Zagreb, pridružila stranci Možemo, te da je i sa Srđe grad, sa Juga Hrvatske, sklopljeno strateško partnerstvo i da su i oni dio sada naše nacionalne platforme. Što se tiče postizborne koalicije, dakle, u postizbornoj koaliciji vidimo sve one stranke od centra na lijevo sa kojima dijelimo neki najveći dio zapravo vrijednosti i sa kojima smatramo da možemo imati koherentan program oko kojeg ćemo se dogovoriti. Rekli smo od centra na lijevo da, ni milimetra desno.